glavno oružje uz borbeno pohodno vozilo Patria u srednje pješačkoj brigadi i neophodno su da bi postrojba uopće postojala. Inače nema. I nije to jedino što je neophodno da bi postrojba postojala. Neke druge jako važne stvari koje nemamo i zabrinjava što ih nemamo i što nisu u planu su također potrebne, ali o njima ovdje ne govore. Mogu, ali za sad neću. Dakle, Patria i Bradley to nije isto. To je razlika u klasi, u namjeri, u zaštiti, razlika između života i smrti. Međutim, opremanje Bradley je samo djelomično zadovoljava postizanje planiranog opremanja ove brigade. Procjene glavnog stožera da nam dodatno trebaju barem 3 milijarde kuna prema današnjim cijenama za opremanje preostalih sastavnica brigade. Na primjer, još 30 vozila Patria sa ojačanom vatrenom moći, dodatna oprema za borbenu potporu topništvom itd. Da ne ulazim u detalje u kojima se relativno dobro snalazim nakon 25 godina života i rada u ovom sustavu. Kao službenik, diplomat, ekspert, pomoćnik ministra, politički lider, predsjednik vlade i predsjednik države, vrhovni zapovjednik i dalje u stvari jedan dobar amater. Ne više od toga. Mislim, amateri su osvajali olimpijske medalje nekad davno, ali amater. S druge strane, vrlo često imam posla sa dibidusima. Znate što reći, znači reći dibidus. Turskog je porijekla, ne njemačkog. Glavni stožer smatra kako treba prihvatiti američku ponudu, ovo je kriva riječ, ali dobro, ponudu, upravo zbog toga što se financijski vrlo povoljno rješava glavno oružje. Dakle, lakše će se osigurati financijska sredstva za opremanje preostalih potreba srednje brigade, a ona su znatna. I kad premijer često govori da novac nije problem, novac je jedini problem. Zašto 60 ili 70 oklopnih kamiona koji su nabavljeni u ovom mandatu stoje na ledini? A mogu bi biti postrojbama. 140 jest, ovi nisu. Razlog je novac. Dakle, dobili smo relativno novu, kvalitetnu robu, nema novaca da bi svi bili postrojbama.